Dobar dan, ja ću se kao pravi ljevičar stati na desno. Pitali su me ovdje, dakle, jel mogu tamo, ja ne znam stajati na miru kad predajem i kažem, u mojoj mladosti samo su govorili da sam živ, a sad već ima i dijagnoza sa neka četiri slova za to. U svakom slučaju, ja ću krenuti odmah u glavu. Zašto mislim da nisam manje Hrvata, posebno da nisam Jugoslaven, Srbofil, komunjara i sve ostalo? Zato što tvrdim da je u NDH počinjen genocid, da su partizani također hrvatski branitelji, da Jugoslavija nije bila tamnica hrvatskog naroda i da su 90. Hrvati počinili brojne zločine nad Srbima u Hrvatskoj, posebno nakon operacije Aluja. I zašto nisam hrvatski nacionalist? Zato što tvrdim da je Bleiburg i ono što se događalo nakon njega najveća sramota partizanskog antifašističkog pokreta, da su ljudska prava, političke i građanske slobode u socijalističkoj Jugoslaviji bili limitirani, da srpski političari i intelektualci snose najveću odgovornost za ratove 90-ih i da je operacija Oluja bila oslobodilačka akcija. Sve ovo tvrdim, dakle ove tvrdnje počivaju na uvjerenju o kojem bih htio reći i na tome u stvari počiva moja opasna ideja. Dakle, tvrdim to zbog toga što suočavanje s prošlošću ne smije se temeljiti na tendencioznosti, na selektivnosti, na ideologiji, na relativizaciji i na subjektivnosti, odnosno da se suočavanje s prošlošću mora temeljiti na znanstveno utemeljenim činjenicama, kako god se one kome sviđale, na multiperspektivnom pristupu, dakle uvidom u različite priče, različita iskustva, na spremnosti na dijalog, posebno s drugima, neistomišljenicima, ali ja bi ne bi zanemario nešto što često ne spominjemo, a to je dijalog samih sa sobom, dakle da počinjemo preispitivati vlastite stavove i vlastita mišljenja i naravno na uvažavanju argumenata što je toliko postalo problematično u našem društvu. E sad, idemo krenuti redom. Kako je izgledalo, dakle gdje smo danas, a gdje smo bili? Suočavanje s prošlošću u socijalističkoj Jugoslaviji nakon 45. godine bilo je takvo da je historiografija, a onda i nastava povijesti su bile ideologizirane pod utjecajem komunizma, da je bila selektivna. To znači da su se neke teme izdvajale, naglašavale, da su se druge prešućivale i da je bila tendenciozna, da su se naglašavale one vrijednosti koje su htjele se naglasiti, kao što je ravnopravnost, solidarnost, zajedništvo i tako dalje. Posljedica je bila ta da smo imali jedan propisani, službeni, historijski narativ kojeg se nije smjelo preispitivati i koji u principu svodio se na good guys i na bad guys, pri čemu su dobri momci bili, dakle, komunisti, partizani, Jugoslaveni ili kako god hoćete, a gdje su loši momci bili, ako govorimo recimo konkretno o Drugom svjetskom ratu, okupatori i oni koji su njima pomagali, bez, dakle, crno je bilo crno-crno, bijelo-bijelo i gotovo. Cilj suočavanja s prošlošću bila je u stvari glorifikacija aktualnog trenutka Jugoslavije, komunizma i Titovog kulta ličnosti. Onda su došle 90. godine i rekli su nam da je došla demokracija i da će se ona odraziti naravno i na suočavanje s prošlošću, odnosno da ćemo one teme koje nismo mogli proučavati, da će biti lišena ideologije i da, dakle, neće biti tabu tema. Međutim, dobili smo u stvari upravo suprotno. Dobili smo isto, samo sa drugačijim predznakom. Historiografija 90. godina ponovno postaje ideologizirana, ali ne komunizmom, podučen komunizma, nego nacionalizma. Ona postaje opet selektivna, ali sada prevladavaju druge teme, a neke se uopće ne, dakle, morali smo dokazati da, dakle, bavili smo se etnogenezom Hrvata, naravno da smo Iranci po mogućnosti, NDH, zanemaraju se neke teme. Kratka digresija, možda znate, dakle ja snimam trenutno veliku seriju o partizanima, imam problem što u posljednjih 30 godina nitko mi nije, dakle, doktorirao na temi narodnooslobodilačke borbe partizanskog pokreta i, dakle, stručnjake tražim po Parizu, Londonu, Berlinu, Beču i tako dalje. Naravno, historiografija 90-ih i nastava povijesti je i tendenciozna,
tamo smo dokazivali jedinstvo, bratstvo, solidarnost, sada 90-ih počinjemo dokazivati da smo mi u stvari totalno drugčiji od onih koji nas okružuju. Naravno, dobivamo opet historijski narativ koji je ponovno službeni, koji se ne propituje i opet imamo good guys i opet imamo bad guys. Ovaj put opet ima historiografija cilj, a to je patriotizam, izgradnja ili gradnja nacije i naravno naglašavanje hrvatskog, nipošto ne slavenskog identiteta, jer s njima tamo nemamo naravno nikakve veze, totalno drugačije izgledamo, ponašamo se, govorimo i sve ostalo. Kako je to izgledalo u praksi 90-ih, dakle, da li govorimo o suočavanju ili o obračunu s prošlošću, kako ja tvrdim, evo, dakle, nekih primjera iz 90-ih. Ovo su neki od izjava ljudi koji su bili tada vrlo ugledni na političkoj sceni, a mnogi su od njih i danas. Recimo od Ante Đapića, da je jedina krivnja ustaškog pokreta u tome što nije uspio, ili recimo od Miroslava Rožića, kojeg ovih dana vidite kao predsjednika nadzornog odbora Dinama. Ovo je najzanimljiviji meni citat. Ako se neki ogranak nazvao imenom doktora Pavelića, to ne treba značiti da smo mi neonacisti. Zašto se neko njemačko ili austrijsko udruženje soboslikara ne bi nazvalo imenom Adolfa Hitlera, s obzirom na to da je on također bio i soboslikar? Zar ih zbog toga treba otužiti za nacizam? Ili, na primjer, imali smo, naravno, organizaciju koja je poznata po ekumenizmu i po širenju dobre vijesti, a to je Katolička crkva u Hrvatskoj, dakle, gdje je pater Vjekoslav Lasić govorio u ime mnogih i govorio, dakle, da je NDH dar Božji i držao mise zadušnice za Antu Pavelića, naravno na pitanje bili držao misu i za Josipa Broza Tita, uvijek je prešućivao na neki način odgovor. Imali smo naravno i jednog čovjeka koji se šetao, sama činjenica da se šetao i pisao za nešto što se zvalo časopis Nezavisna država Hrvatska, a čovjek je poznat u stvari po imenu, dakle, Srećko Pšeničnika, njegovo zanimanje je Zet od Ante Pavelića, koji se šetao po Hrvatskoj. Meni je njegov omiljen citat ovaj, gdje on kaže: Pavelić je na povlačenje išao skupa s narodom, samo što je on išao preko Rogaške Slatine, a nije se zadržavao. Ako vas zanima kako je izgledao Srećko Pšeničnik, dakle, to je ovaj ovdje, ovaj, dakle, ne Velimir Bujanec i ne Zlatko Hasanbegović, dakle, mladi hrvatski desničari, kako se naziva u tom trenutku, okupljanje njihovo. Ili, na primjer, predsjednik Sabora koji kaže da je Jasenovac nije bio ni lječilište ni mučilište, da su se izvodili kulturni programi poput Male Florami, dakle, to kaže doktor akademik Nedeljko Mihanović. Ovo mi je odlično također, jedan pjevač, ne znam da li ste čuli za njega, još uvijek pjeva, navodno negdje. Ja sam nastupao i u Americi i u Australiji i nema hrvatskog kluba koji mi nije darovao Poglavniku ili Francetićevu sliku. To isto kao da netko dođe u Split i vi mu darujete sliku Svetog Duje. Naravno, Hrvatska televizija je tada bila duhovna prijestolnica, evo kako urednica kulture kaže u tom trenutku, cijela serija Velo misto izgrađena je na povijesnim krivotvorinama velikosrpske propagande. Zar ćemo danas reprezirati seriju koja nam je ponižavala, koja nas je ponižavala i pravima budalama u vrijeme kad smo morali šutjeti? Drugim riječima, u praksi to izgledalo i ovako. Od 45. do 90. godine imali smo preko 6000 spomenika posvećenih antifašističkoj borbi. U 10 godina demokracije smo otprilike 3500 uništili. Oko 3 milijuna knjiga smo 90. godina uklonili iz knjižnica zato što su bili ili na ćirilici ili o NOB-u ili se spominjao Tito. Ulice dobivaju ljudi poput Mile Budaka, Julija Makanca i tako dalje. Gube poput Rade Končara, Nade Dimić, Ive Lole Ribara i ostalih. U praksi to je izgledalo ovako, ovo je moj Sisak, spomenik Ustanku, međutim onda je jednoga dana netko shvatio da ova djevojka ovdje u stvari drži tri prsta i to je naravno u oči bolo sve i postavljen eksploziv, ovo je dakle danas taj spomenik. Ili, na primjer, ovo je jedan od najljepših, najvećih apstraktnih spomenika u tom trenutku, 68. godine, od Bakića na Kamenskoj, posvećen Ustanku naroda Slavonije. Dečki su se došli čak i poslikati jer su se namučili dok su ga minirali, jer su bili jako dobri temelji, tako da ovako danas izgleda taj spomenik. Ili, recimo, ovo je tabla u mom Sisku u gimnaziji gdje su imena učenika koji su poginuli u ratu, čak je većina Hrvata. Međutim, odmah po preuzimanju 90. godina ta ploča se miče sa gimnazije.
Naravno, ovo je spomenik prvom partizanu na ulazu u Sisak. 1991. godine išao sam provjeriti, dakle, na kasnije u slikama, sva imena, svi partizani iz tog kraja, svi jedan su Hrvati po nacionalnosti. 1991. godine je postavljen toliko eksploziva da nije oštećen, nego je dignut u prah i naravno, šta će drugo nego nadomjestak koji je logičan, a to je križ na tom mjestu. Da nije samo sve završavalo sa NOB-om, dokaz je Gospić u kojem spomenik Nikole Tesle, čovjeka kojega se sad odjedanput ponosimo, imamo ga na euru, je uklonjen i zamijenjen fontanom i kipom Vile Velebita. Dakle, 2000. godina, samo ću preletiti, evo kako izgleda situacija, koliko smo se odmakli. Imamo tribine u centru Zagreba povodom dana sjećanja na žrtve holokausta koja kaže Jasenovac lažni mit, imamo knjige o radnom logoru Jasenovac, dokumentarce Jasenovac istina, onda recimo imamo ovakve društva koja govore da je Jasenovac bio radni logor i to uglavnom za Hrvate, tu i tamo manje Srba, ali u stvari Židovi koje se spašavalo da ne odu u Njemačku i nije bilo masovnih ubojstava, tako dalje. Zašto ovo govorim? Dakle, to se radi o društvu koje je Vlada Republike Hrvatske prije 2-3 godine dala financijska sredstva za njihov rad. I za kraj, zašto mislim da je ovo sve skupa bitno? Često me pitaju, pa dobro, hoćemo li se maknuti iz te prošlosti? Dakle, zašto se ne suočavamo s budućnošću? Evo zašto ja mislim da je jako važno suočiti se s prošlošću. Jer način na koji smo se mi do sada suočavali s prošlošću je doveo do toga da nismo mlade generacije naučili dijalogu, da ih nismo naučili multiperspektivnosti, da ih nismo naučili kritičnosti, ne prema prošlosti, nego prema sadašnjosti. Da smo, ja često kažem, neće onaj ko kaže da se u Jasenovcu ili u Srebrenici ništa nije dogodilo, neće on promijeniti tok povijesti. Ali toleriranje zločina, kriminala u prošlosti, u principu vodi ka toleriranju kriminala i zločina u budućnosti. Ono što je najgore, imamo društvo dvostrukih standarda, imamo naše i vaše žrtve, naše i vaše zločince, pričemu naše žrtve su uvijek veće od vaših. I za kraj, dakle, neriješena prošlost, što god mi misli o njoj, ipak utječe na našu sadašnjost i budućnost, utječe na međudržavne odnose, na međunacionalne odnose i na unutar državne odnose. I zato mislim da suočavanje s prošlošću možda je opasna, ali je sigurno dobra i važna ideja. Hvala.